Magnetno djelovanje električne struje. Magnetne pojave izazivale su veliko zanimanje još u antičko doba. Sam naziv magnet dolazi od imena pokrajine Magnezije u Maloj Aziji, gdje je pronađena ruda koja privlači željezne predmete. Danas su magneti obično izrađeni u obliku štapa, potkove ili pločice. Svaki magnet ima dva magnetna pola, sjeverni označen slovom N i južni označen slovom S. Magnet djeluje na drugi magnet magnetnom silom, koja može biti privlačna i odbojna. Istoimeni se magnetni polovi odbijaju, a raznoimeni privlače. Prostor u kome djeluje magnetna sila naziva se magnetno polje, a prikazuje se magnetnim silnicama koje izlaze iz sjevernog magnetnog pola, a ulaze u južni magnetni pol. Magnetno polje možemo zorno predočiti pomoću željezne piljevine koja se posloži u magnetne silnice. Magnetno polje najjače je u blizini magnetnih polova. Zemlja je također jedan veliki magnet, čiji se sjeverni magnetni pol nalazi u blizini južnog geografskog pola, a južni magnetni pol u blizini sjevernog geografskog pola. Prva primjena magneta bio je kompas. Danski fizičar Ørsted još u 18. stoljeću otkrio je vezu između magnetnih i električnih pojava. Magnetna igla postavljena u blizini vodiča kojim teče električna struja zakreće se i tako ostaje sve dok vodičem teče struja. Promjenom smjera električne struje kroz vodič, magnetna igla zakreće se u suprotnom smjeru. To je magnetno djelovanje električne struje. Oko vodiča kojim teče električna struja stvara se magnetno polje, čiji smjer ovisi o smjeru električne struje. Ako umjesto ravnog vodiča koristimo zavojnicu, dobit ćemo jače magnetno polje slično magnetnom polju ravnog magneta. Kada zavojnicom teče struja, ona djeluje kao magnet, a kada njome ne teče struja, ona ne djeluje kao magnet. Magnetno polje zavojnice jače je ako je broj namotaja veći, a struja koja njome prolazi jača. Magnetno polje zavojnice može se pojačati tako da se u nju uloži željezni predmet. Takvu zavojnicu nazivamo elektromagnet. Djeluje kao magnet dok njome teče struja. Kada se isključi struja, prestaje magnetno djelovanje. Elektromagneti se koriste i kod modernih brzih vlakova koji lebde na tračnicama zbog odbojne sile između elektromagneta u tračnicama i u podnožju vlaka.